ja sam prije svega par dana imenovan predsjednikom upravnog vijeća. Ja ću inicirati u vrlo kratkom roku, to će biti u sljedećih dan, dva, tri, ću inicirati raspisivanje novog natječaja. Smatram da je to primjereno s obzirom na imenovanje mene kao novog ministra. Iskoristit ću ovu priliku, hvala vam na ovom pitanju, iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve relevantne i adekvatne kandidate za tu poziciju, da se jave na natječaj. Sve one koji misle da mogu pomoći mom timu i meni i svima nama u konačnici da ubrzamo obnovu, da se jave na natječaj. Ono što želim naglasiti, kolegica Penović koja je vršiteljica dužnosti, apsolutno ja na nju ozbiljno računam i ona će sigurno biti dio mog užeg tima. U kojem obliku, da li će biti u ministarstvu ili će biti u fondu, to ćemo vidjeti na kraju natječaja, ali za sad sam zadovoljan s njenim radom i onim i suradnjom, tako da ona će sigurno biti dio mog užeg tima. Mogu vas pitati onda vezano uz to, znači od prosinca, ako se ne varam, ili prije je trajao taj natječaj za čelnog čovjeka fonda, fond je ključno operativno tijelo koje izvršava odluke. Ako sad ide novi natječaj, vidjeli ste da je zapravo nije bio neki veliki interes i za ovaj stari ljudi. Vidjeli smo da je premijer Plenković dosta teško našao i vas da budete ministar. Ne mislite li da će novo raspisivanje natječaja, traženje novih ljudi dodatno usporiti cijeli proces? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, namjeravate li mijenjati zakon možda još jednom da bi možda olakšali neke procedure? Evo struka također i dalje upozorava na neke administrativne prepreke. Oporba pak predlaže da se stvari objedine u jednom fondu, jer ljudima i dalje više nije jasno, odnosno u jednom tijelu, što tu radi ministarstvo, što fond, što agencija za stambeno zbrinjavanje. Što se tiče raspisivanja natječaja, ne mislim da će uopće usporiti proces. Znači, mi svakodnevno operativno radimo i surađujemo. I danas smo razgovarali nekoliko puta, kolegica Penović i ja, kao što i što se tiče svih ostalih aktivnosti ministarstva, neke, rekao bih, veće sveobuhvatnije mjere ili prijedlozi koji ću provoditi, koji sam najavio da ću prezentirati kroz neko vrijeme, nikako ne utječu na usporavanje procesa, zato što za sve započete procese, za sve tekuće stvari mi svakodnevno na tome radimo, tako da će isto biti i po pitanju fonda. Što se tiče izmjena zakona, dopustite mi da takve veće izmjene ne prezentiram sada, ukoliko ću ih imati, već da ih prezentiram kako sam i najavio sredinom travnja. Evo, ako kolegica